لديك لديك الحمد من الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Grad još spava. Ulica je tiha, a u čovjeku sve glasnije. Pakujemo stvari koje se mogu spakovati, a ono glavno nestaje ni u kofer, ni u džep. Stane samo u nijet. Prvi put je uvijek čudan, jer fizički si još tu, ali te nešto iznutra već povuklo naprijed. Aerodromi su puni ljudi koji putuju iz 1000 razloga. Mi putujemo zbog jednog. Zbog Bejtulaha prema kojem se okrećemo cijeli život. U avionu ostane samo hum motora i jedna misao koja ne da mira. Idem tamo gdje moram da budem iskren, bez publike. I baš tada shvatiš, ovo nije bijeg, ovo je povratak. Džeda te dočeka svjetlom koje te presječe po očima i zrakom koji ti odmah kaže da nisi kod kuće. Umor dođe prije emocije, čekanje dođe prije ljepote i to je prvi test, ne duhovni, nego ljudski. Jer put ti prvo skine komfor, da bi poslije mogao skinuti teret. Umorni smo, ali tek ide nešto veliko. Pustinja izgleda prazno, dok ne shvatiš da praznina zna biti lijek. Kilometri bez spektakla, bez grada, bez šarenila. I prvi put čuješ vlastite misli, bez buke i svijeta. Kao da te put uči, ne moraš uvijek biti pun. Nekad je najveći dar da se isprazniš od suvišnog.
Medina nije grad koji te nadjača. Medina te spusti. Ovdje se glas sam utiša. Hod postane sporiji. Čovjek se manje objašnjava, manje dokazuje i manje glumi. I u toj tišini shvatiš nešto jednostavno, ali opasno istinito. Koliko ti je u životu falilo da budeš miran. Kuba. Prvi mezđid. Prvi korak jedne priče koja je promijenila svijet, a počela je skromno, mirno, bez potrebe da se dokazuje. I baš tu se čovjek postidi vlastite žurbe, jer neke od najvećih stvari počnu tiho. Ovdje imam osjećaj da mi se srce odmara. Uhud stoji kao tiha lekcija. Nije to samo brdo. To je podsjetnik da istina nekad košta i da pobjeda nije uvijek ono što ljudi misle da jeste. Na Bedru, gdje se odvila prva bitka među muslimana i nevjernika, gdje su nevjernici doživjeli svoj prvi poraz. Želja za osvetom je bila ogromna i zbog tog se odvila ova druga bitka
na Uhudu ovdje, gdje su oni došli iz Mekke, želeći da se osvete poslaniku, ali selam poraza na Bedru. Došli su sa ove strane, tamo poslanik ali selam je bio sa svojom vojskom ovdje. Ovo iza nas je brdo strijelaca, gdje je poslanik ali selam postavio svoje ashabe ovdje na ovom brdu da čuvaju leđa vojsci koja će biti u bitci. Najveća pouka koju čovjek treba da uzme sa ovog mjesta jeste opasnost neposlušnosti poslaniku alejhi selam koja se dogodila na ovom mjestu u momentu kada je bitka počela. Muslimani su bili u velikoj prednosti. Ljudi koji su bili ovdje na ovom mjestu, iako je poslanik alejhi selam rekao nemojte se mrdati s ovog mjesta, pa makar vidjeli da nas ptice nose i jedu, vi se ne mrdate s ovog mjesta. Oni su vidjeli da su nevjernici počeli da bježe, pa su krenuli za plijenom i za njima, misleći da je bitka završena. To je primijetio Halid ibn Velid koji je obišao oko brda sa svojom vojskom, došao iza leđa ovdje njima i napao vojsku muslimana sa leđa i nanio, da kažem, veliki udarac vojsci poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ovdje u ovoj bitci je zbog svega toga poslanik alejhi selam i ranjen i muslimani su doživjeli to što su doživjeli samo zbog toga što su ljudi koji su bili ovdje, koji su imali obavezu da ostanu ovdje, pomerili se sa svog mjesta. A to je velika mudrost da čovjek shvati koliki musibet je zadesio poslanika alejhi selam, njegove ashabe, koliko ljudi preselilo ovdje samo zato što se jedna naredba koju je poslanik alejhi selam izdao nije poštovala. U isto vrijeme jedna od, da kažem, fajdija ovog događaja koji se odvio ovdje, bitke na Uhudu, jeste i da znamo da je poslanik alejhi selam bio samo čovjek, nije poznavao gaib, nije znao da je ovdje samo iza brda Halid sa vojskom došao i napao ga sa leđa, što ukazuje da poslanik alejhi selam bio običan insan koji ga Allah počastio objavom. A onda hlad palmi. Nakon kamenja, nakon sunca, nakon puta, dođe predah. Kao da ti Allah pokaže da i odmor može biti ibadet. Kad ti srce ostane zahvalno. Tu shvatiš, umra nije samo kretanje. Umra je i umijeće da staneš i budeš prisutan. U Medini dan traje tiše. Vrijeme ovdje nema nervozu. I srce prvi put ne trči. Revda je posebno mjesto. Malo parče prostora, a u njemu stane čežnja cijelog umeta. U predajama se spominje kao mjesto posebne milosti. I ti to osjetiš, prije nego što išta shvatiš. I dok stojiš tu, ne tražiš savršene riječi. Ne tražiš kadar,
ne tražiš dokaz. Tražiš samo jednu istinu. Da pošalješ selam i da srce bude prisutno. Ovdje shvatiš da ljubav prema Allahovom poslaniku, alejhi selam, nije emocija koja prođe. To je obaveza koja ostane. Da budeš blaži kad možeš biti grub. Da oprostiš kad bi se mogao osvijetiti. Da ne pregaziš tuđu dušu samo zato što ti se žuri. Dođeš da kažeš selam, a odeš sa zavjetom. Da se kući vratiš kao bolji čovjek. Ne znaš tačno šta ti je Medina uradila. Ne možeš to izmjeriti. Samo primijetiš. Torba je teža, a srce nekako lakše. I onda dođe sljedeći korak. Meka. Kad obučeš ihram prvi put, kao da skineš sve etikete sa sebe. Ko si, šta si, koliko vrijediš, kako izgledaš, odjednom nije važno. Ostane samo čovjek i ono s čime je došao. I tada shvatiš, ovo više nije putovanje, ovo je odgovor na poziv. Neke riječi ne objašnjavaju, neke riječi vode. Za 10 minuta krećemo u Allahovu kuću. Trema je sve veća. I onda, prvi put. Nije to vidjeti. To je kao da ti srce napravi pauzu. Jer ne zna gdje bi s tom količinom osjećaja. Ljudi pokušavaju opisati Kabu, ali nije stvar u opisu. Stvar je u tome šta se desi u tebi. Kad shvatiš da si stigao,
a da zapravo tek počinješ. وقنا عذاب النار. Krećeš se u krug, a osjećaš da ideš naprijed. Kao da svaki krug skine po jednu brigu, po jednu tvrdoću, po jednu verziju tebe koja je bila umorna. I shvatiš, poenta nije da dođeš savršen, poenta je da dođeš istinit. Ako pitaš kako je bilo, najtačniji odgovor je dođi, jer riječi ne mogu opisati dok ne doživiš. Ako te ikad pozovi, odazovi se.